Zahvaljen Isus i Marija, poštovani gledatelji, dobar dan, dobrodošli u Radosnu vijest. Dan je Gospodnji, 15. nedjelja kroz godinu, a ove srpanjske nedjelje u Evanđelju razmatramo Isusovu prispodobu o sijaču i posijanom sjemenu. Radosnu vijest dijelimo s mladim župnikom Marijanske župe u Brodskom Vinogorju. S nama je velečasni Krunoslav Karas. Hvaljen Isus i Marija, dobro nam došli, župniče. Uvijek je hvaljeni, dobro vas našao, hvala na pozivu. I pozdravljam sve gledatelje Slavonsko-brodske televizije. Hvala što ste došli u studio. Evo, kako rekao u uvodu, u evanđelskom odlomku ove 15. nedjelje kroz godinu, Isus nam u svojoj prispodobi o sijaču i sjemenu zapravo ukazuje kako zrnje pada na dobru zemlju i donosi rod, a drugo pada na manje plodno tlo i donosi samo malo roda ili zapravo ništa. Što znači ta prispodoba i koja je zapravo Isusova poruka koja nam, evo, koju možemo shvatiti iz rastu vjeri? Pa, u ovom odlomku Matejevog evanđelja već je i sam Isus protumačio ovu prispodobu. On govori o tome da neko je sjeme palo uz put, neko je sjeme palo na kamenito tlo, neko je palo u trnje, a neko je konačno palo i na dobru zemlju. No, ono što Isus isto tako kaže u ovom odlomku evanđelja jest da je on sijač sjemena, a da je sjeme njegova riječ, odnosno Božja riječ, i isto tako ističe da zapravo to tlo na koje ta riječ pada jest zapravo ljudsko srce, odnosno naš duh. I ono što Isus u evanđelju ističe, da to sjeme koje je palo uz put, ja bih rekao da je to čovjek koji, gledano evo iz naše perspektive, čovjek koji vjeru doživljava čisto na jedan tradicionalan način, ali ne vidi zapravo u tome neku istinsku dobinu, koji, ja bih rekao, čovjek koji crkvu doživljava samo kao evo još jednu vjersku instituciju, koji dođe možda na svetu misu, ali do njega zapravo ne dopire ono što je u toj Božjoj riječi navješteno. Znači, ona ostaje negdje onako usput. Onda Isus isto tako ističe da ono kamenito tlo zapravo jesu ljudi koji čuju tu riječ, dođu možda na Euharistiju. Božja riječ im bude navještena, ali ona zapravo isto tako ne dopire do njih na onaj istinski pravi način. Oni se oduševe za ono što su čuli. Ali već kada ta Euharistija prođe, oni odlaze nekim svojim putem i nisu dali zapravo prostora, ja bih rekao, u svome životu da ta Božja riječ može zaživjeti. Ne zarijevaju praktično to zrno. Slično tome je i ono što Isus ističe kada govori o sjemenu koje je palo u trnje. Tu Isus zapravo hoće reći da čovjek koji čuje Božju riječ, oduševi se za nju, ali onda on ističe kada se čovjek vrati u svoj redoviti život, brige ovoga života, ovoga svijeta, napasti koje dolaze u naše živote, čovjeku odvrate pozornost od onoga za što se oduševio i za ono što je čuo. I konačno tamo ističe da neko pada na plodno tlo. Plodno tlo je srce čovjeka koji Božju riječ sluša i koji Božju riječ prima. Primaju i razumom i srcem i koji o toj riječi Božjoj razmišlja, meditira, dopušta da se ona ukorijeni u njemu i onda tu riječ provodi u djelo, odnosno ona rađa plodom konkretno u njegovom životu. Ja bih, evo, vezano za ovo evanđelje, još istaknuo ono što nas crkva uči. Mi kad gledamo na Euharistiju, mi kad gledamo na svetu misu, onda nas crkva uči da kada dođemo, mi pristupamo stolu Božje riječi i pristupamo euharistijskom stolu. I kad gledamo stvarno Euharistija, cijeli prvi dio svete mise jest zapravo posvećen Božjoj riječi. I ovo današnje evanđelje, odnosno ova Isusova prispodoba je, ja bih rekao, slika upravo Euharistije. Ona je slika svete mise, jer na početku, odnosno u tom prvom dijelu Euharistije, Isus je taj koji nama sije Božju riječ, odnosno koji, ja bih rekao, baca poput sijača Božju riječ u naša srca. Vidimo da u prvom dijelu svete mise mi imamo prvo čitanje iz Staroga zavjeta, pa onda imamo čitanje, odnosno navještaj psalma, recitiranje ili pjevanje psalma, pa dolazi drugo čitanje koje je najčešće iz Novoga zavjeta i onda kruna te Božje riječi, navještaja Božje riječi, jest evanđelje. I nakon što nam je Božja riječ navještena, onda dolazi propovjed. Propovjed isto tu nije samo tako u svetoj misi, nego je razlog taj da se Božja riječ, kažemo, slikovito lomi, odnosno da se Božja riječ protumači. Tako da
ona još bolje, samo reći, primi u srcima onih koji su tu Božju riječ slušali, da je još bolje razumiju, kao što je Isus, kako vidimo u Evanđelju, tumači svojim apostolima, objašnjava im što je zapravo kroz prispodobu htio reći. A kad govorimo o Božjoj riječi, ja bih tu istaknuo da Božju riječ ne možemo gledati samo kao nekakvu informaciju koja je nama dana, nego mi kažemo uvijek za Božju riječ da je ona živa Božja riječ. Kad uzmemo Sveto pismo u ruke, onda kažemo da je autor tog teksta, odnosno tih riječi koje su nam tu zapisane, sam Duh Sveti. Naravno da mi kad gledamo kroz povijest kako je Sveto pismo nastajalo, da su tu bili brojni autori, brojni ljudski autori, kažem, ali opet iza svih stoji jedan jedini autor, a to je Duh Boži. I zato Božja riječ ima nadnaravni karakter. Odnosno, Bog svojom silom sije svoju riječ u naša srca. I zapravo je ta slika koju nama Isus danas u Evanđelju donosi vrlo bliska, odnosno vrlo nam dobro pojašnjava na neki način šta se to u našem životu događa. Mi kad sijemo neko sjeme u zemlju, mi možemo protumačiti šta se s tim sjemenom u zemlji događa. Ne znam, biologija će nama reći koji je to proces klijanja, sazrijevanja toga sjemena, kako se iz toga sjemena rađa jedna nova biljka, jedan novi život, ali ono što nam biologija ne može reći, koja je to sila po kojoj se to događa. Koja je to sila koja daje život tom sjemenu? Tako je isto, ja bih rekao, s Božjom riječi. Mi Božju riječ čitamo, mi znamo da je to tekst koji je napisan, mi ćemo tu informaciju primiti, mi ćemo čuti, ali ono što sam rekao, ima nadnaravni karakter. Vjerujemo da je Duh Božji onaj koji onda po toj riječi, ako sam ja nju doista sa razumijevanjem čuo, prihvatio, ako se tom riječi bavim, ako o njoj razmišljam, Duh Božji onaj koji svojom silom daje da ta riječ počne rađati plodom u mome životu. Odnosno, Bog me po toj riječi mijenja, Bog mijenja moje srce, Bog me suobličava slici svoga sina Isusa Krista. Evo, to je ono što bih ja rekao onako ukratko malo vezano za današnje evanđelje. Na kraju krajeva, završna poruka ovog odlomka Isusova je: tko ima uši, neka čuje. Tako je. Dolazite nam iz Marijanske župe Uznesenja Blažene Djevice Marije u Brodskom Vinogorju na domak Slavonskog Broda. Zapravo je to jedna od gradskih župa u sastavu grada. Evo, pa kakav je pastoralno duhovni život ove župe, za koju znamo da ima već dugogodišnju tradiciju? Koliko imate vjernika, ima li mladih prvopričesnika, krizmanika? Pa, evo, mogu bih reći da je župa Uznesenja Blažene Djevice Marije u Brodskom Vinogorju jedna onako srednje velika župa. Ona broji oko 2400 vjernika. Isto tako je, mogli bismo reći, vrlo mlada župa. Evo, prošle godine smo proslavili 25 godina. Župa je osnovana 1994. godine. A kada je riječ o pastoralu, ja bih tu istaknuo da je to jedan onako uobičajeni pastoral svojstven svim našim župama. Ali ono što evo mogu istaknuti, evo, kada gledamo na župnu katehezu, mi imamo župnu katehezu u onim nižim razredima osnovne škole, drugi, treći, četvrti razred. Tu bih evo ja i zahvalio i istaknuo sestru Pavku Dujmović, sestru Složavku Maloga Isusa, vjeroučiteljicu Željku Pejić, koje su također uključene u taj vid pastorala. Imamo pastoral krizmanika. Župa je ove godine brojala 30 prvopričesnika, a isto tako spremamo se za krizmu na jesen. Evo, ako malo Bog da, da bude sve onako kako planiramo, trebali bi imati 30 krizmanika ove godine. Dakle, je znatno manje nego prijašnjih godina, ali u takvim svim župama zapravo. Pa, zbog broj opada, da. Isto tako, evo, u župi ono što je prisutno jest i pastoral, odnosno susreti za ministrante. A evo, koncem prošle, početkom ove godine smo započeli sa katehezom za odrasle. Imali smo svega nekoliko susreta, a onda evo nastupila je ova kriza zdravstvena, odnosno ta pandemija koronavirusa, pa evo, pa smo malo stali s time. Tu bih isto tako istaknuo pomoć gospođe Anite Jergović, koja je profesorica sociologije i filozofije i
profesora Krešimira Grubanovića, isto tako profesora povijesti i filozofije, koji su se evo malo uključili, a isto tako planiramo još neke nove susrete u Župi, nadamo se ove godine. U Župi isto tako djeluju već spomenute sestre služavke Maloga Isusa, to je red koji je 1890. osnovao vrhbosanski nadbiskup Josip Štadler u Sarajevu. Sestre su uključene u katehezi, u zborskom pjevanju, u Župi. I ono što bi ja evo, isto tako naglasio jest i zajednica Dom molitve, udruga Dom molitve koja se nalazi na području Župe, koja je aktivna evo, i u samoj Župi, a u Župi, u prostorima našeg pastoralnog centra imaju i redovite seminare koji su otvoreni ne samo za vjernike Župe, nego za sve koji dolaze. A i zajednica je sada trenutno u procesu priznanja službenog od naše nadbiskupije. Rađa li se među mladima i moliteljima zapravo poneko duhovno zvanje možda u Župi? Jeste li uočili potencijalnih kandidata? Da, za sada još nema duhovnih zvanja. Dobro, bilo je ranije poziva i tako dalje, ali trenutno nema. Odnosno, postoje neki potencijalni, ali to ne mogu ja što da reći. Valja moliti, žeto je velika, radnika malo. Tako je, valja moliti da nam gospodin da što više radnika u svoju žetvu. Da. Vaša Župa je posebno omiljeno hodočasničko mjesto brojnih vjernika o blagdanu Velike Gospe. Evo, vjerujem da su pripreme za ovogodišnju proslavu tog blagdana već počele, jer i treba biti tako kad je riječ o najvećoj Marijanskoj svetkovini, koja u nekim mjestima evo, ima i predznak ljetnog Božića. Što nas u Vinogorju očekuje dakle, ove godine o velikogospodinskim danima? Pa ja bih na prvom mjestu istaknuo, meni je doista drago što, gledajući, prošle godine sam prvi puta slavio Veliku Gospu u Župi, ali sad sam evo nepune dvije godine ovdje župnik. I doista mi je radost što je tako lijep, tako velik odaziv vjernika u Brodsko Vinogorje i što je ukorijenjena ta tradicija zahvaljujući prethodnim župnicima, posebno veličasnom Pavi Mađareviću koji je i započeo s tom tradicijom. A ove godine, kao i dosadašnjih godina, naravno, imat ćemo devetnicu. Devetnica će započeti 6. kolovoza. Svete mise će biti u 19 sati, a onaj zaključak ili vrhunac same devetnice biti će trodnevlje i duhovna obnova i naravno na sam dan Velike Gospe će biti jedan niz svetih misa, tako da će svako moći doći. Ovom prilikom bi istaknuo da će nam ove godine trodnevnicu i duhovnu obnovu predvoditi brat Dražen Marija Vargašević, karmeličanin sa otoka Pelješca. On je inače rodom iz Župe Odvorci, a trenutno je ondje u Dubrovačkoj biskupiji gdje je postao utemeljitelj jedne nove zajednice, odnosno pustinsko-misionarske zajednice, braće i sestara Božjeg milosrđa i blažene djevice Marije od Gore Karmela. To je službeno ime. Da, a evo sa bratom Draženom, ja se dobro poznajem, bili smo nekada u našem sjemeništu u Đakovu generacija, a on je onda iz našeg sjemeništa otišao u karmelski red i evo on će nam ove godine doći predvoditi duhovnu obnovu, pa ja doista i pozivam sve vjernike i Slavonskog Broda, i okolice, a i šire, evo, da se odazovu, da nam dođu i ove godine u Brodsko Vinogorje. Koji svake godine? Otkud vam dolaze sve hodočasnici? Nisu to samo Brođani i Slavonci, ima tu od svakog vjernika, tako? Pa ono što sam ja uočio da su to okolne župe iz Slavonskog Broda. Sad ne mogu reći sa sigurnošću da li je bilo i šire. Znam da su evo, tu iz naše bliže okolice. Jasno, da. Možda ove godine dođu iz Pelješca. Sa bratom Marijom. Vidjet ćemo. Da. Svećenik ste već, evo, dvije godine ste u Župi u Vinogorju, kažete, skoro dvije godine, a već ste svećenik 14 godina. Koji vam je u dosadašnjem evo, poslanju srcu nekako najbliskiji pastoral i što vjernicima običavate naglasiti kad je u pitanju molitveni i duhovni život? Pa, ja bih rekao da kada gledam cjeloviti svećenički poziv, teško mi je nekako istaknuti neki poseban vid pastorala, ali ja bih istaknuo ono u čemu se ja doista najviše radujem i ono u čemu zapravo gledam puninu
življenja svoga svećeništva, a to je zapravo Euharistija. Ali kad govorimo o Euharistiji, onda to nije kruna samo svećeničkog života. To je kruna života svih nas vjernika kao katolika, jer nemamo zapravo, ja bih rekao, veće milosti i većeg dara od Boga. Veće milosti gdje možemo toliko profitirati duhovno kao što je to upravo na Euharistiji. I ono što sam već istaknio već u ovom uvodnom dijelu, govoreći o Evanđelju, da tu nam Bog, Gospodin, daje svoju riječ. Znači, on nas hrani svojom živom riječi. S druge strane, ono sam istaknio, onaj drugi stol gdje nas Gospodin hrani svojim presvetim tijelom, svojom presvetom krvlju. I ja ne mogu nigdje tako se sjediniti s Gospodinom, Isusom Kristom, kao što je to upravo u Euharistiji. Zato nam je i Papa Ivan Pavao II, evo sada sveti, 2003. godine, kada je napisao encikliku Eklezija da je Euharistija, crkva Euharistije, on je tamo zapravo istaknuo da je Euharistija, da je misa centar, središte svega onoga što se uopće događa u životu crkve. Ona je taj rekli bismo, zenit. I sve zapravo izvire iz nje. Čitav naš život. Pa mi kad gledamo samu svetu misu, znači kad smo već nahranjeni Božjim riječi, tijelom Božjim, na koncu mise mi kažemo idite u miru. Ali onaj izvorni tekst svete mise kaže ite misa est. Idite, sad je misija. Sad je poslanje. Odnosno, sad te Gospodin šalje. Gospodin te nahranio svojom riječju. Evo, opet se pozivam na tumačenje Evanđelja. Šta sad Gospodin očekuje? Očekuje da se onim što si primio i pozabaviš malo, da to pustiš, da se to ukorijeni u tvome životu i da počneš rađati plodovima. A naravno onda ono što je vezano u samu Euharistiju jeste euharistijsko klanjanje. Kao čin čašćenja Gospodina u prilikama kruha, u presvjetoj Euharistiji. I to je zapravo izraz naše zahvalnosti za taj dar koji nam je on ostavio. Imate li adoracije redovite u župi? Da, svaki četvrtak imamo odmah nakon svete mise. Simbolično četvrtkom. Četvrtkom danom kad je zapravo Isus ustanovio Euharistiju. Tako je. Na veliki četvrtak zapravo. Je li običavate onda toga dana priče spod obje prilike ili... Pa da, inače je do sada bilo, već kažem, to su i župnici prije mene već činili, ali evo sad kako je, sve nalazimo u ovim prilikama korona krize, da tako kažem, trenutno nema pričesti pod obje prilike, nego to priče ćemo sad samo na ruke, pa ćemo pričekati neku... odnosno neka bolja vremena kad će se ponovno vratiti. Nadogradit ćemo, znači, to sve jednako. Dobro, evo, pred kraj razgovora zapravo jedna poruka i svim gledateljima i svim vjernicima. Vrijeme nekako godišnjih odmora. Ljeto je vrijeme kad malo svi zapravo stanemo, odmaramo. Kaže Isus, dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni i ja ću vas odmoriti. Poziva nas zapravo na odmor s njime. Gdje ćemo pronaći odmor? Taj odmor sa Isusom. Pa evo, sa mnom Isus, ja bih rekao, odgovorio već na to pitanje kad je rekao dođite k meni izmoriti opterećeni, znači da ćemo svakako u njemu naći odmor. A ja bih tu citirao ono što govori apostol Pavao u prvoj poslanici Solunjanima. On kaže da je čovjek duh, duša i tijelo. Znači, nije dovoljno odmoriti samo svoje tijelo, nego treba odmoriti svoj duh. A duh se odmara u Bogu. Pa opet, evo i sveti Augustin to kaže, onu poznatu rečenicu, za sebe si nas Bože stvorio, nemirno naše srce dok se ne smiri u tebi. Kako ćemo doći Isusu? Pa evo, već sam istaknio Euharistiju kao taj centar, središte života crkve u kojoj se sve okreće. Tu se prije svega odmaramo u Gospodinu. Onda sakrament ispovjedi pomirenja, gdje vjerujemo doista da Gospodin nas oslobađa onih okova grijeha i zla koji su nažalost prisutni u životu svih nas, počevši od mene. Nema po meni veće slobode nego kad te Gospodin doista u jednoj pravoj, iskrenoj ispovjedi rastereti, oslobodi. Uz Euharistiju, uz sakrament ispovjedi, tu je naravno naša osobna molitva. U njoj ja svakoga dana
zapravo dolazim gospodinu, otvaram mu svoje srce, otvaram svoj život, dijelim s njim sve ono što jest moj život, što ja živim, pa i ono što mi je radost i ono što mi je žalost u životu. I naravno da uz evo sakramente, uz osobnu molitvu, evo i ono što nam današnje evanđelje govori, riječ Božja je toliko važna. Ja bih istaknio da Božju riječ treba svakodnevno čitati. Ne samo da mi nju čujemo na svetoj misi, nego uzeti Sveto pismo. Pa bilo da čitamo ona dnevna čitanja koja su za svaki dan određena već u svetoj misi, u liturgijskim čitanjima, bilo da ja uzmem neki odlomak. Ja često puta, evo ne znam, nešto radim. Ili ne znam, recimo vozim auto. I ono što sam doživio, koliko puta mi misli negdje odlutaju, odu. A zašto se ja u tom vremenu ne bi posvetio možda evo toj riječi Božje. Znači, ako ja ujutro pročitam neki odlomak Svetoga pisma, ja mogu taj odlomak Svetoga pisma razmatrati i razmišljati kroz cijeli dan. Kad negdje idem, kad radim nešto što možda ne traži od mene neku savršenu, potpunu koncentraciju, ja onda od te Božje riječi profitiram. Ne samo da profitiram, nego i odmaram se u Bogu. Bog me tada zapravo oblikuje po svojoj riječi. I naravno, evo ja bih istaknio neko dobro duhovno štivo. Mi danas živimo u vremenu kad imamo doista kvalitetnih, dobrih naših kršćanskih, katoličkih izdavača. Toliko dobre literature za kojom evo posebno sad na godišnjem odmoru možemo malo posegnuti, uzeti, pročitati i na taj način se duhovno obogatiti. Nasuprot tome, svijet nam nudi što prihvaćamo onako na prvu i olako i nekako najmanje vremena imamo upravo za ovo čemu vi govorite. Znači, da, da. Što mislite? Jesmo li možda umorni od svega toga što slušamo u crkvama? Pa ono, ajde idemo malo na more da to više ne čujem, ne slušam, a zapravo kažete da nam to više treba. Ja bih rekao da nismo umorni, nego nismo nikad dovoljno zahvatili. Aha. Znači, ostajemo često puta kad gledamo naš vjerski život, mi ostanemo u nekom plićaku. Nikad, kao što ona pjesma kaže, dubine, ono time vodi gdje su najveće dubine, nikad ne odemo u neku pravu dubinu naše vjere. I mislim da to često puta je problem koji ljude možda odvaja od crkve. Nikad si nisu dali šansu, odnosno, još bolje rečeno, nisu nikad Bogu dali šansu. Da Bog doista uđe u njih život, da su nikada možda nisu probali ući u jedan ozbiljniji, dublji odnos s Bogom. Kad mi vidimo evo, naše međuljudske odnose, mi kad nekog vidimo ovako na prvu, ne znaš ništa o čovjeku, onda nam se često puta javljaju možda i neke predrasude i neke krive misli, ali kad ti s čovjekom uđeš u jednu komunikaciju dublju, kad malo daš čovjeku vremena, kad čovjeka bolje upoznaš, kad se počneš s nekim družiti jednostavno, onda dobijaš potpuno jednu drugačiju sliku. Tko je ta osoba? Tako bi ja rekao i kada je riječ o Bogu. Nedovoljno dajemo Bogu šansu, evo, kroz sve ovo što sam spomenuo, i molitvu, i Euharistiju, ali da to, kako bi rekao, na jedan drugačiji način pristupiš tome, da dopustiš, evo, i da ta riječ Božja pusti taj korijen u tebi, da ne budeš onaj usput, ili da ne budeš ono kamenito tlo, ili onaj kojemu trnje guši riječ Božju, nego da daš Bogu priliku. Onda dobiješ jednu sasvim drugu sliku. Ko Bog jest? I onda se događa ono istinsko obraćanje u čovjekovom životu. I onda više nema bijega. Onda se ne možeš dovoljno, ja bih rekao, nahraniti Bogom, živim Bogom, nego ti onda žeđaš, gladuješ, tražiš uvijek još više. Tko ima uši, neka čuje u istinu. Tako je. Veličasni Kruno, hvala lijepo što ste nam doveli radosnu vijest. Hvala vama i što ste me pozvali. Poštovani gledatelji, evo, gledali smo još jednu radosnu vijest u ljetnom izdanju. S nama je bio župnik Župe Uznesenja Marina u Brodskom Vinogorju, veličasni Krunoslav Karas. Hvala vam što ste bili s nama. Budite svakako i sljedeće nedjelje u istom terminu. Do tada, lijepan pozdrav.